U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Blažena Djevice Mario, zahvaljujem Gospodinu Isusu, jer mi je Tebe darovao za majku. Ti si moja prava majka i učiteljica. Budi svjetlo moje duše, kraljice srca moga, rađaj u meni sina svoga. Danas te izaberem za gospodaricu svojeg života. Predajem ti čitavo svoje biće, sve što jesam i sve što imam. Polažem na tvoje majčinsko srce. Primi me kao svoje voljeno dijete. Tebi povjeravam svoju obitelj, svoj brak i svoju djecu, svoje roditelje, rodbinu, prijatelje, kolege na poslu i svoje radno mjesto i svoju molitvenu zajednicu. Mario, majko, umnoži mi vjeru i podari mi ustrajnost u kušnjama života. Izmoli mi zdravlje i potrebnu snagu za svaki novi dan. Neka me prati tvoj zagovor i tvoja pomoć. Predajem ti svaki trenutak svojega života i molim te budi uz mene i u času moje smrti. Sav sam tvoj i sve moje pripada tebi. Amen. Deveti dan. Mario, kućo Božja, sveti German. Majko Božja, tvoje je tijelo bilo kuća Božja u kojem se odmarao tvoj sin. S druge strane, on sam je tvoj odmor. On te privukao k sebi slobodno od svakoga grijeha. Neokaljana, dobra, puna milosrđa, kraljice i pomoćnice kršćana, sigurno utočište grešnika, utjeho žalosnih, ne ostavi nas siročad, ne uskrati nam svoju pomoć. Zaštiti nas sjenom svoje dobrote. Osim tvoga sina, tko se toliko brine za cijeli ljudski rod kao što to činiš ti? Amen. Budi uvijek moja pomoć. Sveti Sofronije Jeruzalemski. Uzvišena kraljice, ti vodi moja djela. Mario, tebe koju je Bog nazvao blaženom, svi će narodi kao što si predvidjela zvati blaženom. Ti si jedina među smrtnicima rodila riječ koja je od tebe uzela tijelo. O djevice, majko Božja, prosvijetli me svojim božanskim svjetlom. Roditeljice najvišega svjetla, izagnaj svaku tamu iz moje duše, da bih te i ja mogao zvati blaženom. Tebe koju svi naraštaji nazivaju blaženom. Neka tebi uzlaze hvale iz naših srdaca, tebi koja si poništila odredbu naše davne osude, koja si nadoknadila za Evin grijeh, tebi koja si uzrok pomirenja ljudskog roda s Bogom, most sjedinjenja sa Stvoriteljem, sveta Majko Božja. Tebi blažena, ispunjena tolikom radošću, puna milosti, uzdižemo glas svoga srca. Moli Boga koga si rodila da oslobodi od svake pogibelji one koji te neprestano slave u ljubavi. Presveta Djevice, pomaži mi, Majko Božja koja ljubiš milosrđe, slavimo te u sve vijeke. Litanija blažene Djevice Marije. Gospodine smiluj se, Kriste smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo, jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Mario, moli za nas. Sveta Bogorodice, moli za nas. Sveta Djevo Djevica, moli za nas. Majko Kristova, moli za nas. Majko Crkve, moli za nas. Majko Božje milosti, moli za nas. Majko Prebistra, moli za nas. Majko Prečista, moli za nas. Majko Neoskvrnjena, moli za nas. Majko Nepovrijeđena, moli za nas. Majko Ljubezna, moli za nas. Majko divna,
moli za nas. Majko dobroga savjeta, moli za nas. Majko stvoriteljeva, moli za nas. Majko spasiteljeva, moli za nas. Djevice premudra, moli za nas. Djevice časna, moli za nas. Djevice hvale dostojna, moli za nas. Djevice moguća, moli za nas. Djevice milostiva, moli za nas. Djevice vjerna, moli za nas. Ogledalo pravde, moli za nas. Prijestolje mudrosti, moli za nas. Uzroče naše radosti, moli za nas. Posudo duhovna, moli za nas. Posudo poštovana, moli za nas. Posudo uzorna pobožnosti, moli za nas. Ružo tajstvena, moli za nas. Tornju Davidov, moli za nas. Tornju bjelokosmi, moli za nas. Kućo zlatna, moli za nas. Škrinjo zavjetna, moli za nas. Vrata nebeska, moli za nas. Zvijezdo jutarnja, moli za nas. Zdravlje bolesnih, moli za nas. Utočište grešnika, moli za nas. Utjeho žalosnih, moli za nas. Pomoćnice kršćana, moli za nas. Kraljice anđela, moli za nas. Kraljice patrijarha, moli za nas. Kraljice proroka, moli za nas. Kraljice apostola, moli za nas. Kraljice mučenika, moli za nas. Kraljice ispovjedalaca, moli za nas. Kraljice djevica, moli za nas. Kraljice sviju svetih, moli za nas. Kraljice bez grijeha istočnoga začeta, moli za nas. Kraljice na nebo uznesena, moli za nas. Kraljice svete krunice, moli za nas. Kraljice obitelji, moli za nas. Kraljice mira, moli za nas. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, Gospodine. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Dopusti nama, slugama svojim, molimo, Gospodine Bože, da se neprestano radujemo duševnom i tjelesnom zdravlju i da se slavnim zagovorom blažene Marije Vazda Djevice izbavimo od sadašnje žalosti i naužijemo vječne radosti. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen.